This is my life, Zenica. Znači, pratimo dešavanja koja se tiču muslimana u regiji, od Srbije, Kosova, Bosne i Hercegovine, te ostale područja. Također, evo, sad smo upratili aktivnost obilježavanja nekih dešavanja koja se tiču muslimana u Hrvatskoj, pa evo vi kao gradonačelnik koji ste inače u dobrim odnosima sa islamskom zajednicom u Hrvatskoj, šta možete točno reći ovako povodom ove manifestacije, zašto ona važna u izgradnji jedne vrste tolerancije i podrške humanosti? Pa važno je to jer živimo u evropskom Zagrebu i evropskoj Hrvatskoj. Bilo koja nacionalna manjina je bogatstvo jednog naroda, matičnog naroda. I stupanj demokracije jedne države se mjeri po zaštiti prava manjina. Grad Zagreb živi tu toleranciju, živi suživot i živi jedno ozračje mira i tolerancije za sve ljude dobre volje. Kao gradonačelnik grada Zagreba zadnjih 13 godina to mogu posvjedočiti. I lijepo vas pozdravljam sa pozdravom mojih prijatelja. Selam aleikum. Aleikum selam, ja zahvaljujem.